brate, svako dobro. Jeste dobro? Stari momci, ne mogu biti bolji za stari momci, ja? Stari. Nego kako? Ima one prve snimke, sviđa se, pivači gospode Lorito. Uvijek na istom mjestu pivaju. Uvijek pivači gospode Lorito na istom mjestu pivaju. A ne, gore ćemo vidjeti. Da, da, ali mislim samo da ovdje stoje inače. Ovdje, ali inače smo mi bili pado, tu je bio ovaj pijano uvijek. A sad sad tu ovdje stavljamo. I mi jako malo sad imamo ovaj prostor, ali nemamo gdje stati. Ovdje ja jedva se okrećem. Gospodine Bože, Ti si blaženu djevicu Mariju, udruženu sa gospodinom molitvi, obilno obogatio darovima Duha Svetoga, daj nam i mi po njezinu za uređeni istim duhom, ustrojemo je dodušnju molitvi i braći i srcema donesemo vijest spasenja. O Gospodine našemu Isusu Hristu, Sinu Tvomu, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, po sve vijeke vjekova. Amen. Nešto mu pali mikro. Ne znam te upaliti. Uputimo se u miru, u ljube Hristo Pane. Sada idemo u obhodu, prvi ide vatra, križ, karci i stranki, svećenici, hir, zatim zbor i ostali. Obhod je uvijek kod crkve prema nebeskoj domovini, zato budimo sabrani. Odmah kojima se priča, mora ući unutra, da iz obhoda i bude puno prišao. Marija majka je s nama mišno kroz naš život. Sada ja se povuću. Možda. Thank you.
Parigia, muškarci iza križa. Ministranti, stanite malo. Stanite malo, ministranti. Ajde, idite, muškarci iza križa. Stanite, ministranti. Padre Drago, kako ste? Pozdrav, odlično, pozdravljam, svako dobro živio. Drago mi da vas vidim. E, meni sta, hvala. Edo Medović. Zna kako ne, dobar mi je, piše mi za Zona Delirte. Ja sam u vas, on je film presnimio što ste snimali. Odlično. Ima ga doma za uspomenu, onda je krasno nešto. Dobro. To je ovako snima uvijek. Dobro. Bada tamo zvona da zvonu. Ne znam ja tu. Ima li časno tamo neko ne da zvonu. Ti gore zvon. Ko je predvodnik Mislavija? Pra Rafo Romić. Profesor, doktor iz Male Braće, Rafa Romić. A, iz Male Braće? Da. Doktor. Doktor Rafa Romić. Rafa Romić. Je. Pozdrav prijatelji, svako dobro živio mi. Zamijenio je malo tehniku. Dobro. Neka treba se nadograđiva. Dobro, dobro. Evo i mi smo ovdje u jakim snagama, pa ja rekao ja ću sad pomanje, pa ćemo poslije skupiti. Dobro, dobro, jedno, kako? Ja ću tu zvuču malo zabilja, što je dobro. Isto, tako radite. Dobro. Objavio sam filmove, one koje sam ja snimao. I na vašem u Facebooku i... I na YouTube-u to. Drago Ljevar iz 81. godine. To je bio njemi film, pa onda zvučni film Stipe Meštrović je imao to i Telma pokojna od Tonka Meštrovića žena. Ona imala video kameru. E, to je 300 godina crkve onda. E, ovako to iz daleka se snimi, to ide dobro. Onda kasnije, ako bude što treba, osjeća se. Ja sam malo, moram priznat kako ja radim sve da. Te društvene i sportske. Onda sam, dobro vi pratite to, vidio sam to. Jedno vrijeme sam pokušao malo s videom više, ali ako imaš puno, smontiraj, najveći problem. Da, sam morim tamo na drugu stranu. Ja malo dalje, kad mi je tu bolj, da sam tupano. Da. Da, da. Thank you.
pozdravljam vas. Živim. Idemo gore uzbrdo. Živi Bog. Pomalo tu hladu. Previše. Što mi u hladu je? Je li ovo onaj? Onaj koga vidiš? Pa ja mislim da je. Je, je. Dobro je. Ajde, pozdravljam vas. Da se ja malo provuče. O, hvala. Ide auto. Hvala. O, koliko dice. Lipe dice. Da se ja malo provučem kroz ovo ljudstvo. Evo, hvala. Da, stari čovjek. Kralj
se svi sveti, trajice bez grijeha istočnoga začeta, trajice na nebu uznesena, trajice svete kupce, trajice sad vašeg reda, trajice mira, trajice dožite jego mira. Pozdravljam vas, odlično, ja sam Dulj. A, džavim. Dobro, dobro. Ovo je crkva Matica. Jes, jes. A ovo su zvonari. Nismo mi, nego su nas zvali. Recite malo... ime. Srđan Medović i Željko Grdešić. Ko je koji? Ja sam Srđan Medović. A, Medović, pa to poznati čovjek. Pa je poznat je bio. E, pa i ostao uvijek. Dobro, evo mene dolje. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Početak svetog anđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U početku bijaše riječ, riječ bijaše kod Boga i riječ bijaše Bog. Ona u početku bijaše kod Boga, sve je po njoj postalo i ništa što je postalo, nije bez nje postalo. U njoj bijaše život i bijaše život svjetlo ljudima. I svjetlo svijetli u tami, tama ga ne obuze. Svjetlo istinito, koje rasvjetljuje svakoga čovjeka, dođe na svijet. Bijaše na svijetu, i svijet posade po njemu, a svijet ga ne upozna. Svojima dođe, ali ga njegovi ne primiše. A svima koji ga primiše dade vlast da postanu djeca Božja,
onima koji vjeruju u njegovo ime, koji nisu rođeni ni od krvi, ni od volje tjelesne, ni od volje muževljeve, nego od Boga. I riječ ti je vam poslala i nastanila se među nama i mi smo promatrali slavu njegovu, slavu koju ima kao jednorođenost od Oca, pun milosti i istine. Riječ Gospodnja. O, molimo se, svemogući vječni Bože, koji si zapovedio zemlju početku njezina postanka, da dobro rađa i da sjeme koje padne u dobru zemlju donese plod stostruki, dostoj se blagosloviti i očima svoje milosti pogledati zemlju, njive, polja, livade, vinograde, maslenike, mora i mjesta naša, da sjeme posijano sluhu tvojih donese plod i da isti plod uzraste i sačuva se, da daju se noga ne pogazi, da ja crvi ne podgrizu, ptice ne pozoblju, rat ne uništi, oluja ne naudi, vrućina ne osuši, potop ne popravi. Daj mu, Gospodine, da dođe po tvojemu daru na savršenu zrelost i da visoke tvoje primaju čistostruki plod onoga što posijaše. Veličan svud tvome, uzrate obilnim podavanjem hvale. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Opor kreće dalje, nazad do matice. Blagoslovio je u ime Otca i Sina. Prekrižio. Ne treba kad još. Da, ti si sada prvi. Samo, samo, desno je. Desno je. Ili skriži. Pozdrav, koliko se ljudstvo javlja, svaka čas, živio, živio, dobro, dobro. Poštovanje zemlje svakome, drago me i meni isto. Se mi Bogu. Kad smo krenuli iz Rožata, kiša, pljusak, kaže ovaj prijatelj,
Ma kud kiša, ja ga bit će vis gore, svijetli se, lipo vrijeme od Pelješca. I bi tako. Ne možete mi reći da treba se neći. Po napadu. Pozdrav. Thank you.
Piše 1681. Tu? Ovo je ispod. Dolje ispod. Evo, to je tu. 1681. godine crkva sagrađena Delorita. Ti toga propustio? O, ništa sve. Nemoj molim. Ništa, nabrojio sve.
pjesmi, što ti je rekao, rekao je sve čemu, ja nemam. Otpusti nam grijehe naše, privodi nas u život
da bismo se mi cjelovitom vjerom klanjali Tvojemu tajni i uvijek i časti poniznom poslušnošću. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Bogu, koji s Tobom žive i graduje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, po sve vijeke vijekova. Gospodina i Boga svoga, snog sa sebe iz dubine podzemlja ili gore iz visina. Ali Ahaz odgovori, ne, neću iskati i neću iskušavati Gospodina. Tada reče Izaja, čujte dome Davido, zar vam je malo dodijavati ljudima, pa i Bogu mogu dodijavate. Zato sam će vam Gospodin dati znak. Evo, djevica će začeti i roditi sina i navijenut će mu ime Emanuel, s nama Bog. Kujte nam, bit će uništen, dogovarajte se samo, bit će uzalo, jer je s nama Bog, riječ Gospodnja. Blažen komu je pomoć u tebi dok se sprema na svete putove. Gospodine Bože nad vojskama, čuj molitvu moju, poslušaj Bože Jakovlje. Pogledaj štite naš Bože, pogledaj lice pomazanika svoga. Volim biti na pragu doma Boga svoga, nego boraviti u šatorima grešnika.
istočnoga nema na tebi. Više sam puta u životu, pa i danas, imao san o Nazaretskoj kućici, o Nazaretu Trsatu, Loretu Delovici. Jednog ponedjeljka prije otprilike 3 mjeseca, dođem u samostanu moje braće u Dubrovniku, brzoglasni poziv moje redovničke braće iz Kune, Fraj Josipa Vidasa i Drapeta Petrovića, da dođem na Delovitu k njima, k vama, predvoditi ovo današnje crveno slavlje. Za mojih tjedan dana za razmišljanje čega? Počet misliti na onih 10 bratara koji su prije 310 godina iz male braće u gradu tu došla, a da tu samostana vijezi našla, a onda o svojoj redovničkoj sobraći koja su tu živjela i djelovala. Podno sam pročitao knjižicu Crkve i samostana Kuni od Nedeljka Subotića, ponovno tiskanu Marom Kunovski bratara godine 1981. Prije nego spomenem onu braću koju sam sam poznao,
Kratko ćemo se spomenuti četvorice vladara rodnog Pelješca iz prošlog stoljeća. U ovom novom tisućeću nema više ili još ne, nijedno. A sad o toj četvorici. Prvo je Banjan, fra Pavolin Majčica, skrbio je o dječaku, o Manu, o Medoviću, uočio je njegove slikarske sklonosti, te mu na njegu radost nabavio prve bojice. Kasnije će fra Celestije i Mato Medović biti na stavu našeg reda, svoga roda i hrvatskog naroda. Dječaka Nedjeljka Subotića iz Trpnja, mladi Frajozo Matović iz Brožaka, koga su ministranti umale braće podstavno zvaliti do Jozo, poučavao ga latinski jezik. Starija čega u radu se njegova baritona još i danas dobro sjeća i rado, a književnika Subotića, neko vijeka rektora Hrvatskog zavoda Svetog Jeronima u Rimu, a puno zlupnika Žuljane, dugo će se sjećati barem oni koji žele nešto doznati o povijesti samostana i crkve Delorite na Kumu. Treće, nadam se da ste svi čuli za fra Leonarda Rustovića, rodom iz Pijavičina, prvog misionara i organizatora dušobrižnika Hrvata u Argentini. Nešto će vas ne osjećati kako ono se drugog svjetskog rata poslao svojima pake, Tukovicu uz ostalo bila i dva franjevačka pakita namijenjena za cijelo kurovskim pravima, a oni od njih skrojiše sebi lijepo odije. I četvrti, kad koncem rata velikog, takozvani osvojitelji, počinješe u gradu likvidirati Ifrapre, ovdje su neki od njih razgovarali o eventualnom napuštanju domovine, netko je razgovor čuo, te se ta dvojica završila u zatvoru. Razranko Šumnica, profesor dogmatske teologije, bio je okolno mučen, tukli su ga po glavi. U ostatku života slušao je njega samo jedno pitanje, kako ljudi mogu biti tako zli? Treći se pratar iz tog razgovora nije, kod tog razgovora nije dvomio, već pretrivao od Trpnja do Graca, spasio glavu, došao u Armetijenu, pastornom djelom među Hrvatima, karitativno na cijelom kontinentu. Fralino Benišić, rodom s otoga Paša. A sad recite i stanite. Tko se ne sjeća kako ostav, selaka, župnika, Janjine, kako ostav, kako se brinuo o siromašnim dječacima, poučavao ih, da bi na gimnaziju radu ponavljali razred po razred, ne bi nešto poboljšali svoje životne šanse. A kad je Don Mato Kalafatović Mirić, posljednji svetom i svečenik na Kuni, premješten na Orašac, da uskoro 1946. na taksi postane sa 32 godine mučenik, u župi su pastorno počeli djelovati franjevci. Fra Vicko Tomašić, fra Ivan Lučić, fra Karlo Bošnjak, potom fra Ambroz Miletić, fra Edmar Hrabar, kod koga je rado boravio turbaški biskup Josip Budorac, te rođena Praša Vlašići, fra Augustin, fra Maso, zatim fra Ivo Čutura, fra Zelenka, fra Andri, fra Stjepan Živišić, fra Drago Ljevar, fra Vito Svojan, te trojica fra Dara Arbanaca, fra Ženo Markolaj, Josip Jankaj, fra Prelja Đuraša. Ovdje moram spomenuti malo izaz, izvan konteksta, da spomenem jednu pojavu
ondašnjem socijalističkom društvu, prožetom borbenim ateizmom, o njoj se šuti, šuti, šuti. Frapio Pić, stara Skovija, 54. vraćali smo se u sjemenište uzadak, on iz Sovića, ja iz Kurnika, sasvrdo smo se u samostanu, na poljudu, u Splitu, sve to smo u jednog pelješanina, nećemo smo menuti imena, kandidata za našu promisiju, takozvano kačno zvanje, bijaše mu već oko 25 godina. U tom samostanu bijaku smješteni sjeverištanci hercegovačke, vladinačke provincije, jer su branicima sve škole u Hercegovini bile zatvorene i zabranjene. Taj stari kolega je i nas provocirao, bezuspješno, ali taj je kamufirani provokator bio zaslužan da je zatvoreno i sjemenište sa školom, prvo u Splitu, a potom na Rijeci. Na veliko zadovoljstvo komunističke partije i na nemjerljivu štetu crkve u Hrvatskoj. Onaj poziv fra Josipa i fra Petra od prije 3 mjeseca počeo je u meni polako buditi sjećanja na časne muževe koji su ovdje živjeli, posvećivali i sebe i nama. Nekoga sam zakljeno zaboravio, propustio, ali sjećao je poglakoše da poslije jednog razmišljanja govore na doću. Na odluku me da kako potakla i želja pođu u Pijevićinu pomoliti se na grobu moje sestre Marije Rusković, rođene Romić, koju ondje prije nešto više od 2 godine pokopa se. Fra Josipe i fra Petre, pa na pozivu, vas svojicu, kao i sve prisutne pozdravne posljedica, a imamo vrođaka koji je sad odedavna Trašimun na Orebiću. Braćo i sestre, prije 30 godina sam kao njemački župnik zajedno sa svojim sakristanom po prvi put u Bilogu pohodio svijetu zemlju. Taj moj sakristan je upravo odlazio u mirovinu, u svoju domovinu, a kao dan za jednu službu dobio osnovu župnika suho došla se ga pokrenene putne troškove u svijetu zemlji u Rajnu zovu Palestina, a Židovi Izrael. Vlada je takozvana intifada, to je stanje rata, nemiri i nezapisnica. Iz Jeruzalema prema Nazaretu krenuli smo onim duvačkim bijelim taksijem za 11 putnika, probirana reda postavlja časna sestra Karijanka iskusna za neveliku cijenu od 100 dolara za cijelan zajedno s taksistom. Taksist siromašni palestinac, kršćanin, otac 13 djece, a kod učasnika troje. Moj Portugalac, francuska dama koja je došla demonstrirati za nešto ili protiv nekoga i ja. U veličanstvenoj basilici Marijina Uznesenje, koju poslije drugog Vatikanskog sabora se dalje hranjenci iz cijelog svijeta, zajedno sa svojim Bogom. Odmah se odputili smo prema Nazaretu kućici na vještaju. Naš taksist, siromašni palestinac, kršćanin, pade na koljena, počeo u tišini sabrano moliti. Preko su tad i nas troje, še počešmo sabrano u tišini moliti. Nakon molitve usta do ona, pa sa Kristan, pa ja, a onda naš pobožni taksist, koji nam je na tečnom engleskom rekao, mi stojimo sada na najsvetlijem mjestu na ovome svijetu. Ovdje je riječ tijelo postala. Ovdje je Bog postao čovjek. Tad se oglasiše predivna ona
podnevna nazaretska zvona. Spontano opet preko smo, pa sad iziđe smo tad spokojno slušati zvon nazaretske Zdravo Marije. I s tovremeno se čuo i glas Božeg sa džamije sagrađene za ogradu samostanskog dvorišta. Za nas četvero nezaboravni došli. Sestre i braće, u svakom Angelusu, u svakoj Zdravo Mariji, sadržano je evanđelje na vještenja Marije. Svaka Zdravo Marija, svaki Angelus, u stvari je san o Nazaretskoj kućici, svetovije, san o Trsaku, san o Loretu, san o Deloriti na kuni pelješku. Crkvena zvona u gradovima i selima lijepe naše domovine tri puta na dan dobro se čuju. Iako se ponegdje primjeri se umale graće u gradu jutrom više ne oglašavaju jer navodno počinju nekome smetati. Inače se katolički kršćani kojima vjera uhoda u svakodnevnicu i obilježava, i osmišljava, i obiluje. Zvon od crkvenih zvona raduju. Oni zvon dragih zvona umije dobro razlikovati. Je li to poziv na svetu misu? Je li to poziv podizanju? To je promjeni vina u krv Kristovu i kruha u tijelo Kristovu. Je li to jutarnji, podrivni, pa večeri Angelus s karakterističnim trotjednom zvonjavom plus tije kratke sanke izniče. A zvon Angelusa koji katolici ne umiju više razlikovati od drugog zvona ima tek neku funkciju razlikovanja vremena u tijeku dana. Neko ime je zvon crvenih zvona te zvučna klisa stav neki običaj koji su uspio održati, a ima neku vezu s onom stavom, tako starom institucijom koju zovemo crkva. Nekršćane koji u našim gradovima i selima zajedno s nama žive, zvon crkvenih zvona podsjeća na nešto tipično naše kršćanstvo, što već se svoj katoličko kućanstvo još nažalost jedinice razpoznaje. Na otoku Krku, povodili zvon domaćica da je zna da se u kipu životu valja metnuti riču koja će i suha na obrovodka, bude izvojen anđeo gospodin, radi toga ti odlučani podnevni zvon zvona zovu Budarizi ili Budariži. Braćo i sestre, kako je molitva anđeo gospodin obilježavala svobodnevnicu, pokazuje nam na jedan uzvišen rekovih način ona veoma poznata slika večernje molitve francuskog umjetnika Jean-François Mieyera i sredine 19. stoljeća. Seljanka i seljak stoje, prekinuši rad na njivi, te pobožno mole anđeo gospodnji navijestio Mariju. Pretpostavljam da su u čitavoj rodnoj okolici isti drugi učinili isto, bilo na polju ili u štabu, bilo u kuhnji ili u radionici. Zvon naših crkvenih zvona, pa tako i zvona Delorije. Prostor je strukturiran, početak, sredina i kraj, jer sadrži temeljnu istinu naše svete vjere. Bog postade čovjek, postade jedan od nas, postade nama jedan u svemu, osim u grijehu. Možemo li mi koji živimo danas u modernom poslijeindustrijskom društvu, možemo li mi taj predivni običaj, ako smo ga zapustili ili možda napustili, u svom životu opet doživjeti, bojim se da ne. Teško je zamisliti da bi željeznice, autobusi, zrakoplovi, te mnoštvo osobnih automobila moglo ponovno uvesti malu Angelus stanku, molitvenu kratku pauzu.
Kako bi uopće prodavačice i kupci u veletrgovini ili dužanima mogli opet uvesti kratku molitvenu stanu? Kako? Zamislite, tekuće vrpce se zaustavljaju, potoci sitnog novca narastu u brdašu. Nerijetko me počne uznemirivati pitanje, je li svu ono i molitvu anđelu glasovanjem povijest nepovratno prebacila? Ili bi nam oni danas, jako vrem drugčije, mogli opet imati neku vrijednost, biti nam na pomoć? To i takva pitanja, kao da iz zemlje niču, poglavito u zemljama s islamskom većinom, ali u zemljama gdje su manjina, ali koja se brže raste. U njemačkom gradu Wiesbadenu, gdje sam skoro 30 godina župnikovao, u vrijeme molitve po islamskom običaju ti vjernici svjesno, nesvjesno, slobodno i kotice uzimaju svoj mali molitveni tepih te molitveno klanjaju u sestu i bilo gdje nakon drugom mjestu. Pa kad onda dođem u katoličku crkvu, umjesto dostojanstvenog, pobožnog, pomislom, poklona pred presvetnim oltarskim sakramentom, vidim neke smiješne gesto na oboku ili još smiješnije pokrete rukom. Danas sam ovdje na kuni pobožno stavimo da rodite svoj sam o nazarecu odlučiti svijetu obitelji. Ako je vanđeli da riješe prvo na trsat u Hrvatskoj, pa onda u Loretu u Italiji, kad razmatram je vanđelje na riješenja blažnoj djevici i Mariji Bogorodici, da će djevicom ostati, a majka Božja postati, danas zahvalimo Gospodinu za svaki angelus, za zvon i molitvu, za utomečenje Isusa, Sina Božja po djevici Mariji. A svi mi u svojoj svakodnevnici darujemo nešto više pozornosti angelusu i zvonu i molitvu. Neka tako Krist Gospodin, naš učitelj, naš spasitelj, uđe u naše svakodnevje tri puta na dan ili bar jedan put na dan. Sese i braćo, počite danas od punovske delovite svojim domovima. Duše umirene, mirjem i smirjem Božja mira i blagoslova, koje prolazi ponudama svijeta, niti jedan čovjek jamačno ne može naći. Neka vam dan vašim domova prati dobrati, hvalospjev kraljici mira, što ga je 85. u Međimurju krasno slovio hrvatski književnik i publicist Ivan Karamanović. U ova mjesta, i u Međugorju i ovdje u Delovi, svi mi želimo očuvati istu vjeru, učvrstiti isto upanje. U ova mjesta i u Međugorju i ovdje u Delovi častimo istu Mariju, istu svoju našu, blaženu djevicu nas. Osjećam vjeru i snagu nade vedroga lisa nad dalekim nebom, što zemlje mi kršna od Otca dade. Osjećam čistjeni zemlje za nas, kao svjetlo lume na gostinoj grani. I istinu časnu, sreću i ponos, jer kraljica mira nama se javi. Kao simbol snage nije došla nati u planu ognja u burci Oluje. Ovo kad bi srce moglo da shvati ljubav svete majke što se ukrasti. Raduje se svemir i nebo i zemlja, hvaleći Boga svjetske visine, jer Međugorje, jer Delovnika, postane postoja sveta u spektru moja davne daljine. Veselite se narodi zajedno s vama, uzdignite duše nebeskome svodu. Ova zemlja više neće biti sama, jer Gospa se objavi hrvatskom uporu.
s nebesa veselje svijetu se vraća, da čovjek čovjeku postane rad. Budimo ljudi, sestre i braća, kad jedna nas majka u ljubavi uči. Osjećam vjeru i snagu nade, vedroga lica nad dalekim nebom, što zemlja mi kršna otaca dade. Amen. Molimo sada vjeru kako nas žedroše svijetni Otac. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga,
vlada u svijet tvoga pohoda vas zahodimo. Molimo te. Amen. Ты сумасшедший. Ты сумасшедший.
Zapovjedi nam odanu i
da s pomoću Boga milosrđa budemo se dobro od grijeha i sigurni od nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista.
Pomolimo se. O pjeveni mjero mi kako u tijelo na riječi molimo da ovim božanskim tajnama što je povlazano da rodite radosno primismo uvijek budemo dionici božanstva Sina Bože koji smo s pomoćem Duha Svetim živi i zdravije uvijek je vjekova amen. Poslije podne, u 4:30 Šibenska pogodnost, Sveta Trojica i za toga Sveta Misa, koju ćemo namijeniti za sve dobrotvore našeg Misa, Zvona Delorita. Zahvaljujem, braći i sestre, svima vama na ovom lijepom zajedništvu Eukaristije. Zahvaljujem našem Bogu na čelu sa gospođom Nadom Vranješ i našim zborom. Također želim pozdraviti i zahvaliti i našem malom zboru, nedavno osnovanom, koje je dobio ime Sveti Ante, jer ovdje slavimo i Svetog Antu. Zahvaljujem svojim i čitačima i ministrantima koji ovdje služe gospodinu. Zahvaljujem i braći svećenicima, posebno zahvaljujem na voditelju našeg slavlja, brata Rafaelu, i hvala brata Rafaele da se mogao podržavati. I na kraju jedna napomena, ili bolje rečeno opomena, da nemamo kirati cvijeće sa gospodinom Filipa, vodne tunisa. Ne želimo da samo da nam ostane ovo železo okolo. Ko želi uzeti roku, svijet, sve je blagoslovljeno, tu je na altaru Svetoga. Molim da se izvadi kupica i da se tu stavi zato svijeće Svetog Ante. I na kraju, prerafajte, blagoslovite ovaj vjerni narod. Gospodin slavo, Kristu
kako piše. Čutura. Ma da, nego kako Rafa je to okitio, dobro.